što ima novo kod najboljih hrvatskih tamburaša? Ha, gledaj, danas je teško reći što ima novoga, mislim, nekad smo govorili, objavit ću novi album, tako. Ja sad imam jednu ideju i želju, zapravo objaviti zadnji album, što grubo zvuči kad se kaže, ali zapravo želim objaviti zadnji fizički album. Uh-huh. Jer svi znamo da je tehnologija toliko sve stvari je promijenila, da više album u ovakvom stanju i obliku, oni jednostavno više nemaju smisla, ali to je postalo nešto utrećuje naše kućanstvo, ladice i tako dalje. I albumi su postali nešto što je... A šta bi onda ti, USB stick ili? Ne, možda bude stick, to je jedna od ideja. I jednostavno zadnji je fizički album. Uh-huh. Dakle, imamo nekoliko pjesma koje smo da sad snimili, koje nisu još objavljene nikakvom albumu. I to je recimo bio naš oprošteni fizički album. Uh-huh. Dok smo još na okupu i dok još uvijek možemo to napraviti. Uh-huh. To je jedna od želja koju bi htio realizirati ove godine i vjerujem da ću to i uspjeti nekako. Dobro, ovaj aktualni 50 originalnih pjesama možete osvojiti putem naših društvenih mreža. Upravo negdje povodom proslave 30 godina se ovo našlo u izdanju Croatia Records. Kažeš, dok smo još na okupu, što to znači? Pa gledaj, iskreno, mi još imamo svi skupa podosta godina, osim dvojica mlađih Krune, dakle Kruno i Denis. Mislim, znači da se svaki čas nešto može dogoditi, ne Bože, ali dok smo još tu svi zajedno, lijepo objegovećiti jedan takav album, pjesme koje smo zajedno napravili, i to će biti jedna ovako dobra uspomena za na našu publiku koja nas prati sve ove godine. Je li zapravo kad ste na nekakvom vrhuncu svoje tadašnje karijere morali promijeniti ime, je li to bilo najteže što vam se dogodilo ovih 30 godina? Meni je bio osobno najteži udarac to što smo izgubili Hrvoja, našeg kolegu koji nas je napustio 99. godine. Zaista to oko imena je bio jedan težak i bolan udarac, jedna nerazumna situacija koja je još uvijek dakle, takva kakva je. Dakle, naš bivši menadžer i kompozitor Josip Ivanković je u jednom trenutku dakle, želio raskinuti suradnju s nama i odlučuje prisvojiti ime Zlatni Dukat i sebi. Uh-huh. Mimo svih naših dogovora, mimo neke logike i tako dalje. I to je zaista bio jedan veliki gubitak za nas. Ali što je tu je, dakle, sad ovo, to drugo ime koje je nezgodno još uvijek... Jeste li odustali od Zlatnih Dukata ili ako se jednog dana vrati, vi ćete reći, ok, evo nas. Nikad nećemo od toga intimno odustati, ali ja sam realno više ne vjerujem u tu mogućnost, jel? Najbolji hrvatski tamburaši su zapravo sinonim za klasičnu tamburicu i za izvorni, jedan pravi slavonski bend domaći na drvenim instrumentima. Kako to da ste svo ovo vrijeme odoljeli ovim novim trendovima gdje ima puno bubnja, sad već bas i sve nešto što je električno uz tamburu? Mi smo iskreno pokušali po koji eksperiment u tom smislu, dakle, nekoliko snimki pjesama koje smo izvodili po festivalima, smo probali staviti nešto malo tih elektronskih zvukova. Sve to zgodno, ali za neku živu svirku teško je naći pravu mjeru u svemu tome.